Mnoge situacije zapravo najlakše riješiti gotovinskim kreditom, no uvijek iskrsnu mnoga pitanja. Kako pronaći depozit ili jamce? Što ako se smanje prihodi? U Zagrebačkoj banci ne treba postavljati ni jedno od tih pitanja, jer u ponudi su gotovinski krediti do 225 tisuća kuna na 7 godina uz povoljnu kamatnu stopu i to u kunama. Ne morate razmišljati o promjenama tečaja, a nema ni briga oko jamaca, depozita ili otplate kredita u budućnosti, jer se uz kredit ugovara kredit protekt osiguranje sposobnosti vraćanja kredita i to je jedino osiguranje koje se traži. U slučaju bolovanja, prestanka radnog odnosa ili smrtnog slučaja, vaš kredit će podmiriti osiguravatelj u cijelosti ili u visini do 24 mjesečne rate. Postanite klijent Zagrebačke banke, jer je kamatna stopa na ovaj gotovinski kredit tada još povoljnija. Ponuda gotovinskih kredita u kunama izvrsna je prilika da u jednom potezu realizirate planove koji već dugo čekaju na red.